očekujete daljnji trend padanja cijena. Iz realnog sektora vidimo neke drugačije reakcije, konkretno evo pekari najavljuju povećanje cijena. Po vama je li to utemeljeno s obzirom na ulaz? Nije. U Hrvatskoj imamo neutemeljeno povećanje cijena već duže vremena, o tome sam ja nekoliko puta govorio, zato jesmo poduzimali ove mjere. Dakle, u Hrvatskoj su, kao što ste vidjeli, govorio čini mi se ministar Filipović nekad na dnevniku, cijena plina, cijena struje, druga najjeftinija u cijeloj Europi, ograničene cijene naftnih derivata, snažni paketi pomoći građanima, gospodarstvu i institucijama, vrijednih 7,2 milijardi eura, i svako onaj koji je neopravdano dizao cijena, nek su to činili u kontekstu zamjene hrvatske kune eurom, jer su mislili da je takva situacija pa da se može. Dakle, nema nikakve potrebe da se cijene dižu. Hrvatska treba gledati trend smanjenja danje stope inflacije, a nikakve podizanja cijena, zato nijednog utemeljenog razloga nema. Hoćete li ponovno pozvati možda gospodarstvenike da popričate o tome s njima, trgovce, zašto se to događa? U ovom trenutku smo još uvijek u fazi da se drže dogovora sa zadnjeg sastanka, cijene idu prema dolje. Dajte još možda samo vezano za Agrokor. Vidjeli smo jučer odluku Međunarodnog centra za investicijske sporove u Washingtonu. Stavlja li to možda Republiku Hrvatsku u lošiji položaj u odnosu na Ivicu Todorića? Ne, ja prije svega očekujem državno odvjetništvo da komunicira, državno odvjetništvo nas tamo predstavlja. Dakle, to je bilo samo pitanje nenadležnosti, dakle prigovor nenadležnosti, tu bih se podlučio kako odlučio. Taj proces će imati svoj drugi tijek, a što se tiče pozicije vlade, mi smo već komunicirali o tome, još jedan put podsjećam. Ničim izazvana kompanija je tada 2017. počela se rušiti kao kula karata, sručila se u ruke naše prve vlade i naša prva vlada je poduzela korake, donijevši zakon kojim je omogućila A, da zaposlenici ogromnog sustava, tadašnjeg koncerna Agrokor, ostanu na svojim radnim mjestima, da dobavljači ostanu na nogama, da OPG-ovci dobiju sve što im je kompanija dugovala. Došlo je do restrukturiranja kompanije, ona funkcionira, sada praktički gotovo u potpunosti na tržišnim osnovama, a što se tiče uloge vlade i države, ona je tada spasila i radna mjesta i ispriječila jedan vezani lanac potencijalnih stečajeva koje bi se dogodilo u hrvatskoj ekonomiji, a to stvarno ne bilo dobro i to se dogodilo, čini mi se, četvrti mjesec naše tadašnje vlade, prve. Kažete, cijene padaju, a inflacija samo usporava, još nije minus. Još treba i dalje. Dakle, cijene onda ne padaju, nego samo spori rastu. Da, ali mora ići još dolje. Inflacija mora ići još dolje, nema nikakvog razloga da bude više.